Paradajz je kultura koja ima dug period vegetacije, odnosno dug period rasta i razvoja do ploda kojeg ćemo ubrati. Da bi dozrio, potrebna mu je velika količina toplote i sunca. Tek u ovakvim uslovima formirati će sočne plodove, izražene arome i okusa. Dosta vas nam se javilo u komentarima i tražili savjet vezano za dozrijevanje paradajza. Naime, zbog određenih uslova paradajz otežano i usporeno dozrijeva, pa je to tema današnjeg videa. Kao i svakoj drugoj biljci, tako su i paradajzu potrebni određeni uslovi kako bi na vrijeme sazrio i dao kvalitetne plodove. Naime, sazrijevanje možemo ubrzati u periodu vegetacije stvarajući povoljne uslove. Ono što može biti problem je što će sadržaj šećera biti manji, međutim i to možemo riješiti. Ove godine smo svjedoci promjenjivih vremenskih uslova koji ne idu na ruku sazrijevanju. Topli dani se smjenjuju sa hladnijima, a kako ide prema kraju mjeseca, noći postaju sve hladnije. Kao rezultat velike razlike u dnevnoj i noćnoj temperaturi stvara se rosa i visoka vlažnost. To dovodi do propadanja listova, ali i pojave raznih oboljenja poput kasne plamenjače koja u potpunosti zna uništiti usjev. Iz tog razloga trebamo provoditi zaštitu. O tome smo već dosta govorili i sve savjete o zaštiti paradajza od oboljenja i štetnika možete potražiti na našem kanalu. Ukoliko želite redovno dobivati obavijesti o svakom novom video savjetu, zapratite naš kanal. Koristan video podijelite sa prijateljima na društvenim mrežama kako bi i drugi imali korist od savjeta koje svakodnevno sa vama dijelimo. Postoji nekoliko različitih metoda koje možemo koristiti kako bi ubrzali sazrijevanje paradajza. Osnovni korak koji možemo odraditi u ovo vrijeme uzgoja jeste dekapitacija ili prikraćivanje vrha biljke. Kako ova vrsta potiče iz tropskih područja i tamo je višegodišnja, ona tokom cijele vegetacije raste i stvara cvjetove i plodove sve do prvog mraza. Upravo u tome se krije zamka. Na otvorenom u prvom dijelu augusta potrebno je obaviti prikraćivanje kako cvjetovi i mladi vegetativni prirasti ne bi oduzimali hranjiva i vodu od već formiranih plodova. Kada je usjev u plasteniku, ovu mjeru možete obaviti nešto kasnije. Uzgoj u zaštićenom prostoru traje nešto duže, pa samim tim i produžavamo berbu plodova paradajza. Također dobar način jeste i da uklanjate novoformirane cvjetne grane jer one neće uspjeti da stvore nove plodove i da sazore prije hladnoće i prvih mrazeva. Na taj način već formirani plodovi dobivati će sva hranjiva koja su im potrebna i poprimiti svoj finalni oblik. Samim tim potičemo i ranije dozrijevanje tih formiranih plodova. Naravno, u ovom periodu ne treba zaboraviti i uklanjanje zaperaka i oni će bespotrebno trošiti hranjiva i vodu. Druga uloga uklanjanja zaperaka, ali i suvišnih listova, je poboljšavanje ventilacije grma. To biljci omogućava da se brže osuši od rose i vlage. Plodovi su također više izloženi suncu, što ubrzava proces zrenja. Dolazi i do nakupljanja šećera. Na taj način dobivamo kvalitetnije plodove koji dozrijevaju u prirodnim uslovima, upijaju sve potrebne nutrijente te samim tim imaju i bolji i kvalitetniji okus. Sada u ovom periodu smanjuje se i količina vode za zalijevanje. Blagi nedostatak vlage u zemljištu ubrzati će proces dozrijevanja i zaustaviti vegetativni rast.
Ukoliko dodajemo previše vode u zemlju, možemo uzrokovati i pucanje plodova paradajza, te samim tim razvoj gljivičnih oboljenja na plodovima, što posljedično uzrokuje njihovo propadanje. Plodovi koji imaju u sebi višak vode nisu ni toliko ukusni, pa je dobro smanjiti broj i količinu zalijevanja. O svemu ovome imate posebne video savjete koje smo objavljivali u posljednjih 10 dana, pa ih potražite na početnoj stranici našeg kanala. Važnosti dekapitacije biljaka, pravilnom zalijevanju i slične teme. Naravno, ne smijemo zaboraviti još jedan važan faktor. Obratite pažnju na hranjiva koja koristite za prihranu. Biljci više nije potreban azot, to jest dušik, koji potiče vegetativni rast, odgađa dozrijevanje i daje loši okus plodova. Sada se prihrana obavlja hranjivima bogatim kalijem i elementima u tragovima. Ne zaboravite minerale poput joda i magnezija. Sva ta hranjiva možete kupiti u agrocentrima ili poljoprivrednim apotekama. Na njima je istaknuto koliko kojih elemenata sadrže. NPK je oznaka dušik, fosfor i kalij, pa bi u ovom slučaju trebali imati veći udio kalija. To je omjer 10-10-40. Postoji i puno načina kako iz prirode biljkama osigurati hranjiva. Biljkama će odgovarati dodavanje rastvora drvenog pepela. O njegovoj primjeni u vrtu i dobrobitima dosta smo govorili, pa vjerujem da već znate koliko je koristan. Vrlo je važno da pepeo koji koristite bude nastao isključivo od izgaranja drveta, ne ugljena ili peleta koji u sebi nemaju ono što je potrebno, a imaju i različite primjese koje mogu imati i suprotan učinak, to jest biti štetne za biljke. U 10 litara vode rastvori se 1 čaša pepela, što je otprilike 100 grama. Dobro promiješa i ostavi preko noći. Oko svake biljke se zalije 1 litra ovog đubriva, a preporučljivo je da zemlja bude lagano natopljena prije toga, kako bi se hranjiva bolje rastvorila u zemlji. S obzirom da je pepeo nastao sagorijevanjem biljaka, on sadrži 13 osnovnih elemenata potrebnih za rast biljaka. Izvrstan je izvor kalcija, kalija i mikroelemenata za vrt. U vrijeme visokih temperatura preporučuje se folijarna prihrana biljaka, to jest prskanje preko lista. Taj postupak se radi rano ujutro ili predvečer pred zalazak sunca, kako biljke ne bi oštetili ako ih prskamo kada je jako sunce, što može izazvati ožegotine na listovima. Naime, biljke u vrijeme kada su visoke temperature slabije usvajaju hranjiva iz tla. Isti problem smo imali i sa dodavanjem kalcija, čiji nedostatak uzrokuje vršnu trulež plodova. Iako ga ima dovoljno u tlu, korijen po visokim temperaturama ne može da ga usvoji, pa se preporučuje prskanjem nadomjestiti taj manjak. S obzirom da pepeo sadrži brojne minerale, a posebno je bogat kalijem, kalcijem, magnezijem, natrijem i fosforom, idealno je hranjivo u ovoj posljednjoj fazi prije berbe. Ono što je važno kada se radi o folijarnoj prihrani rastvorom pepela jeste da se dobro procijedi kroz neku gazu ili krpu i uklone se sve moguće mrvice. Na taj način sačuvati ćemo opremu sa kojom obavljamo prskanje, jer ćemo izbjeći to da nam se zatvori prskalica ukoliko bi čestice pepela došle u sustav za prskanje. Paradajz može davati kvalitetne i ukusne plodove sve do prvih mrazeva i niskih temperatura, pa je svakako preporučljivo dodati hranjiva na vrijeme kako bi se njegov kapacitet što bolje iskoristio. Nadamo se da su mnogi od vas uspjeli iskoristiti naše dosadašnje savjete kada je pojava plamenjače i drugih gljivičnih oboljenja bila u punom jeku i da danas berete obilje plodova.
Dosta naših pratitelja i prijatelja kanala su nam pisali da su savjeti koje smo dali u pravom trenutku spasili njihove biljke i da danas ne znaju kuda bi sa tolikim plodovima. Zbilja vam svima hvala na povjerenju i nadamo se da ćemo i dalje da se družimo u zdravlju i lijepom raspoloženju.